Evo sad dolazimo u selo Medvića koja graniči s Bruškom. Evo upravo se primičemo tabli selo Medvića. Ravno cesta produžava za Žehar. Desno ide cesta za Kistanje Knin, a lijevo ide cesta preko Zelengrada za Obrovac. Sad ćemo tu malo na raskrsnici stati. Evo. Evo vidite, ova cesta ide preko Kistanja ravno za Knin. Nije bog zna kako široka, ali je dosta prihvatljiva za vožnju. Ravno cesta ide za Žegar. Evo vidite, novom križanju. A ovdje lijevo od mene, odnosno ravno sada, ide cesta za Obrovac preko Zelengrada. To su bile tu te kućice gdje su ljudi živjeli. Ova se kuća obnavlja. Ovdje također. Ova kuća naseljena izgleda. Ovdje je bio i centar tog sela. Tu je bila jedna trgovina nekada. I na onom brežuljku tamo preko i kad se ide prema Obrovcu nalazi se crkva Svetog Ivana. I to je to mjesto gdje se ljudi okupljaju kod crkve Svetog Ivana. Ima stara crkva Svetog Ivana i groblje i napravljena je poslije rata nova crkva. Evo vidite kako ovo sve kamenito, kako su ovi zidovi, sve i čak i ploče ove na krovu, sve je od kamena fino klesanog i uređeno. Vidite čak i ova stara kuća koja je davno rađena, ona je napravljena od kamena. Vidite kako su to čvrste kuće i lijepe. Super. Super izgleda u ovoj kršnoj Bukovici. Prekrasno. Evo sad nailazimo na jednom oštrom zavoju. S desne strane se nalazi jedna velika, jedan plato kameni. Sve nekako plošalište. Ali vidim da je to sve zaraslo i to se zove ova ploča velika preko koje se prolazi. Tu se ne može do ogradnja vidjeti. Zove se ploča Čukova. Zašto je to nazvano? Vjerojatno po nekom prezimenu ili po nekom čovjeku. Toga se sjećam da sam nekada prolazio i da su mi to rekli da to ploča Čukova. Ovo je još uvijek Medviđa. Znači ovaj dio nenaseljen, kuća nema. Svi zaseoci koji se nalaze imaju po nekoliko stanovnika, kao što su Mršići tamo, Knezovi, Filipovići i ostali. Ali to je sve jedno do dvije kuće. Na ovoj cesti prema Žegaru i postoji isto jedna kuća, odnosno jedna familija Birkića i s desne strane nalazi se još jedan mali zaselok, drugi dio Birkića. Ne znam koliko stanovnika ima, ali to su uglavnom jedna do dvije porodice koje se bave stočarstvom, znači imaju koze, ovce, krave i od toga žive uglavnom. Evo sad dolazimo pred kraj Medviđe. Ovdje se lijevo nalazi odvojak puta, istina, koja je neasfaltirana. Ide se Mikulići, Lupići i Knezovi. Evo, to je ta bijela neasfaltirana cesta. A u produžetku ono što vidimo, to je jedna porodica Birkića koja se bavi stočarstvom. Puno krava, puno koza, ovaca i od toga žive. Ono brdo ispred koje se vidi tamo, to je prosjek, to je granična linija između sela Žegara i sela Medviđe. Evo vidite, ovdje je putokaz Birkić desno, ima jedna ili dvije porodice, ne znam točno, a ovdje je ova jedna porodica koja ima ovdje ove hangare i štale za krave, za sjenu i za sve ostalo. Evo čak i konja imaju tu pokraj ceste. Nekoliko konja. Evo sad se nalazimo na vrhu ovog prevoja koji se zove Klanac. Lijevo se ide cestom u Mršiće, a ovdje desno se sad spušta cesta, istina neasfaltirana, prema selu Žegaru. Evo vidite, vidi se dolje Velebit, s desne strane prosjek, cesta neasfaltirana, ali sva sreća, nije voda odnesla, dosta je ravna i može se normalno voziti.
dolje, kako vidite, velika klisura, dubina, i tamo se nalazi jedno naselje, najudaljenije žegarsko naselje prema Medđuje, se zove Vukčević. To je jedino prezime u ovom dijelu, Vukčević. I lagano se spuštamo prema Žegaru. Evo vidite, ovo brdo desno prosjek, ravno je Velebit.